normalizirane linije javnog i prigradskog prometa. Završeni radovi u Matoševoj, u tijeku radovi na ostalim lokacijama. Udruga Anđeli mogla bi uskoro zatvoriti svoja vrata. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj imamo dvoje novozaraženih. Do sada su potvrđene ukupno 2234 oboljele osobe, a 1978 osoba se oporavilo. U Splitsko-dalmatinskoj županiji ni danas nema oboljelih. A od ostalih najvažnijih vijesti dana izdvajamo informaciju da je stranku HDZ-a napustio gradonačelnik Vukovara Ivan Penava, tamošnje čelništvo i gradski vijećnici. Županijski odbor HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije raspustio je tijela Vukovarske gradske organizacije HDZ-a i za povjerenika imenovao Nikolu Mažara. Također, predsjednik Republike Zoran Milanović donio je odluku o raspisivanju izbora za zastupnike u Sabor. Parlamentarni izbori za 10. saborski saziv od neovisnosti u Hrvatskoj će se održati 5. srpnja. Unatoč pandemiji koronavirusa, građevinski sektor ne prestaje s radom, zbog čega se pokazao jednim od najotpornijih gospodarskih grana. A da bi se i sami uvjerili u to, naša splitska ekipa provjerila kako napreduju veliki komunalni radovi u centru grada. Nakon višemjesečnih radova, sanacija Matoševe ulice u gradskom Kotaru Spinut pri samome je kraju. Projekt je vrijedan nešto malo manje od 2 milijuna kuna, a podrazumijevao je obnovu starih te izradu novih nogostupa, drvoreda uz cestu te slivnika. Sanirana je sjeverna strana ulice, dok južna strana ceste i dalje čeka svoju sanaciju. Riječ je o jednom od najvažnijih komunalnih infrastrukturnih projekata u gradu Splitu pred nadolazeću turističku sezonu, čime je jedna od najprometnijih splitskih ulica dobila novu vizuru. Sanacija Matoševe ulice završena je jučer. Jučer je pušten promet, još neki sitni detalji su ostali danas. Radovi su završeni prije roka, znači 15 dana prije predviđenog roka od 3 mjeseca. Radila se sanacija kolnika i pločnika, 2400 kvadrata kolnika, 1600 pločnika. Radovi su vrijedni negdje oko 1,5 milijuna kuna. Iskoristili smo te radove da zamijenimo i 35 bolesnih stabala sofore posađena je lipa, te sa sjeverne strane pločnika šire ove betonske kugle su zamijenjeni stupićima za pješačku ogradu. Koji su veliki komunalni projekti u najavi, te kako će se isti uskladiti sa stanjem gradske blagajne pogođene koronavirusom iz Banovine navode. U tijeku je Mihanovićeva ovdje na Mejama. Imamo mi još dosta projekata, međutim, moramo vezano za ovu situaciju sa pandemijom koronavirusa i sa punjenjem gradskog proračuna moramo malo pažljivije voditi računa o sredstvima. A dok se jedni radovi uspješno privode svome kraju, drugi su započeti u samome centru grada. Jedan od njih se nalazi upravo iza mene, ovdje na trgu Gaje Bulata, gdje se vrše komunalni radovi ispred splitskog HNK te crkve Gospe od zdravlja. Na taj način i grad Split se sa novim vizualnim identitetom priprema za nadolazeću turističku sezonu. Na trgu Gaje Bulata također radu se radovi u sklopu redovnog održavanja. Radi se sanacija gornjeg stroja, znači ponovo površine na kojoj su parkirani taksi vozila i autobusno stajalište i ceste oko kuće Jelaska. Taksi stajalište se neće micati, ono će se samo prebaciti s jedne strane na drugu kako budu radili se radovi, dok će autobusno stajalište biti pomaknuto 200 metara prije na križanje Zagrebačke i Sinjske ulice. Ti radovi bi trebali trajati otprilike 2 tjedna. Vrijednost je negdje oko 350 tisuća kuna. Ako sve prođe po predviđenom planu, do početka ljeta će stara gradska jezgra dobiti novo ruho. Pitanje je tko će i u kolikoj mjeri u njoj moći u istinu i uživati. Turistička sezona u ovom bi se vremenskom periodu u normalnim okolnostima osjetila diljem naše obale. No zbog izvanredne situacije sezona neće biti uspješna kao prethodnih godina. Naša ekipa obišla gradske trgove i ulice kako bi ispitala atmosferu među građanima i njihova očekivanja za ovu godinu. Situacija sa koronavirusom polako se smiruje i stvari se vraćaju u normalu. Napravili smo džir splitskim ulicama da vidimo kako dišu ljudi,
Šta kažu lokalni konobari, kuhari i što na to kaže sve turistička zajednica grada Splita? Budući da će se očito u okolnostima koje jesu najprije puniti privatni smještaj i najčešći i najveći broj gostiju će dolaziti upravo svojim vlastitim automobilima, premda nas i dalje veseli činjenica da brojne zračne linije će biti otvorene evo već sljedeći mjesec. Imate li kakve podatke, analitiku, kakvi je bio pad s obzirom na lani, 5. i 6. mjesec? Podaci su neusporedivi, to svi znamo, jer nije bilo uopće gostiju u destinaciji, osim onih gostiju koji su ostali od 1. i 2. mjeseca. Najveći broj je bio gostiju sa dalekih tržišta koji su se očito zatekli u gradu Splitu i tu su i ostali cijelo ovo vrijeme, ali zato nas vesele brojke za ovaj vikend. Znači, dolazili su nam gosti najčešće iz zemalja u okruženju, tako da smo imali uz najveće broje Hrvata koji je dolazio u grad Split, bilo je jako puno gosti iz Bosne i Hercegovine, iz Slovenije, a u tome u prilog ide i činjenica da se evo naša epidemiološka situacija iznimno dobra i dolazi na najveći broj naših susjeda koji većinom imaju i svoje objekte ili svoje brodice ovdje kod nas i u Splitu i Dalmaciji, tako da su nam oni bili jedni od najčešćih gostiju. Oporavak će biti dug, iće u fazama, znači u ovoj prvoj fazi najvažnije je da osiguravamo sigurnost naših domaćina, ali i naših gostiju, znači bitno je da zadržimo ovako sigurnu situaciju što se epidemije tiče, a onda ćemo polako naravno širiti tržišta, nuditi što veći broj turističkih proizvoda, premda će se sada najviše konsumirati turistički proizvodi koji garantiraju prostornu distancu našim gostima, pa će se više ići na more, možda u planine, u zaleđe, tražit će se više kuće za odmor i svi oblici rekreacije koji nužno ne uključuju veliki broj ljudi. Kako smo vam saznali, hoće li se održati svjetski poznat festival Ultra u Splitu? Za sada još nemamo službenih informacija od organizatora i čekamo ih, jer je to jedna iznimno bitna informacija za sve turističke djelatnike grada Splita. U staroj gradskoj jezgri razgovarali smo sa ugostiteljskim radnicima, građevinarima, običnim prolaznicima da ustanovimo njihova očekivanja za sezonu, kao i samo goruće pitanje hoće li se održati jedan od najvećih elektronskih festivala na starom kontinentu. Volio bi da budu. Ide, ide, ako bude, ide. Ne, je da je veliki festival, je da je veliki rizik, ali nek ljudi uživaju. Nek ljudi uživaju, zašto bi cijeli svijet stao odjednom? Ma, ajde, pusti ljude, neka guštaju. A vidit ćemo, još je preova rano, treba pričekati 15.6. i onda ćemo biti pametni. Neka bude 60%, 50-60% sezone, bit će dobro. Eto, to je moje mišljenje. A kaj je ultra početak 7. mjeseca? Ne, treba vidjeti 26. situaciju i reagirati u skladu s tim. A takvi smo mi narod da ćemo to sve, koji ovi pakcili, kako se zovu, korone, vamo tamo, to ništa ne važi. Mi ćemo, kakvi smo, sve to ubrzati i sve će nam biti lipo kao što nam je prije bilo. Tako je, tako da od toga, ja ne znam, kuda straši ovo, više mi je puna kapa toga strašenja. Pa ove sezone očekivan. Čekava će biti lošija nego ove prošle, hvala Bogu, jer takva je situacija, ali opet neke nade polažem da će možda od 1.7. to krenuti malo nabolje. Tako da sigurno će biti 2,5-3 mjeseca posla i to treba iskoristiti. Malo je nerealno, mislim da se treba pridržavati nekih mjera, ali da se to u potpunosti isprovesti ne može. I mislim da te mjere još neće dugo trajati, tako da ne isplati sami si ni njima zatvarati kafiće, ni sam miri tu točno distancu, jer neće ni oni imati od čega živit kao ni mi. Sezona nam kuca na vrata, smještajni kapaciteti su spremni, lokali i restorani su razvukli svoje štekate i čekaju na gost. Svi se nadaju nekakve posjećenosti unatoč nedavnim i još aktualnim svjetskim rigoroznim mjerama. Od ovog su tjedna odlukom kriznog stožera ponovno normalizirane linije javnog i prigradskog prometa u svim oblicima prijevoza. Time su napravljeni veliki koraci prema ostvarenju prometne povezanosti svih dijelova države i susjedstva. Kako izgleda post-korona promet, otkriva naša splitska ekipa. Pozitivna epidemiološka slika omogućila je uspostavu javnolinijskog prometa u kapacitetima nalik onima u predkorona vrijeme. Ova je vijest osobito razveselila otočane i sve veći broj turista koji nastoje doći na našu
predivnu obalu. Najveće promjene su nam katamaranske linije s kojima smo krenili od jučer i to sa kopna, znači iz Splita prema Hvaru, Veloj Luci, Ublima, Split Vis i Split Jelsa bez pristajanja u Luci Bol i ovaj viški katamaran jednom tjedno nam je znao pristajati u Milni, ali do daljnjega ćemo, znači neće se pristajati u Milni zbog ovih mjera koje su na snazi na otoku Braču. O novim, starim trajektnim linijama iz Jadrolinije navode. Što se tiče trajektnih linija, zbog potreba medicinskog osoblja KBC Firule uvedena je još jedna linija iz Splita za Supetar u 20:30 na večer i iz Supetra za Split u 6:30. Otok Šolta ostala nam je i dalje na tri linije, ali se promijenila satnica, pa ćemo vidjeti kako će se sve to odvijati. Naravno, Split Vis nam je na dvije linije, Starigrad nam se vratio na svoj stari raspored prije ovog perioda, znači na tri linije, Drvenik Sučura je od jučer na pet. Osim trajektnih i željezničkih linija, ponovno je i standardiziran rad gradskih i prigradskih autobusa, čime je osigurana povezanost Splita s najudaljenijim dijelovima županije. Je par tjedana krenuli smo sa jednim reduciranim redom vožnje, negdje 60% naših kapaciteta. Sada smo već blizu 80% kapaciteta, što je više nego dovoljno za broj putnika koji je trenutno u autobusima, a ta brojka se kreće negdje oko 30-35% u odnosu na ranija prethodna vremena. Dakle, evo, spremni smo i dalje pratiti razvoj situacije, popuštanje mjera, otvaranje raznih aktivnosti i djelatnosti i sukladno tome ćemo i dalje prilagođavati naše vozne redove. O uvjetima putovanja u novoj normalnosti iz prometa poručuju. Tih 80% naših kapaciteta je u ovom trenutku više nego dovoljno, jer kažem, negdje trećina putnika odnosno na prethodna razdoblja je trenutno autobusima. Dakle, to je nekakav maksimum do 40 putnika ili 50 putnika u zglobnim autobusima i negdje 30 u solo autobusima i kažem, prosjek je za sada daleko ispod toga, s tim da mogu naglasiti da ipak možda u nekim trenucima ili na određenim polascima određeno vrijeme može biti veći broj putnika, jer je teško predvidjeti kada će koji građanin koristiti prijevoz. Kada bi se mogla očekivati potpuna normalizacija te ostvarenje kakve takve turističke sezone, pitanje koje najviše zanima cjelokupnu javnost. Polako iz dana u dan možemo reći da je neki porast putnika, nisu nam to one gužve koje smo imali u ovo doba godine, tako da opet situacija se prati ovisno iz dana u dan i kako se situacija odvija vezano za virus i sve. Pa ako se dobra slika nastavi, mi jedva čekamo. Flota je spremna i zaista jedva čekamo. Uz sve bolju epidemiološku sliku te povećanu odgovornost svih nas, možemo se nadati kako će maksimizacija prometnih kapaciteta dovesti do lijepih slika i razglednica kojeg svakog ljeta šaljemo u čitav svijet. Vapaj za pomoć stiže od Udruge Anđeli, Udruge roditelja za djecu najteže tjelesne invalide i djecu s teškoćama u razvoju. Kap koja je prelila čašu, dva su sredstva za dezinfekciju i 40 maski poslanih na njihovu adresu i to 52 dana nakon početka krize. Danas, 15 godina od osnutka, prijeti im realna opasnost da za mjesec dana zauvijek zatvore sva vrata. Priču donosi kolegica Maja Kovač-Levantin. Na vrata Udruge Anđeli, koja skrbi o djeci s najtežim tjelesnim i mentalnim oštećenjima, ovog je ponedjeljka stigao paket sa svega 40 zaštitnih maski i dvije bočice sredstava za dezinfekciju. Paket je stigao puna 52 dana od proglašenja epidemije. Paket je poslalo Ministarstvo za demografiju, mlade, obitelji i socijalnu politiku, ministarstvo koje brine o najosjetljivijima. Anđeli su osnovani prije 15 godina, a sada kada su zbog situacije koronavirusa zaustavljeni svi projekti, programi i davanja, opasnost od zatvaranja itekako je moguća. Evo, ovo je ta kap koja je prelila čašu. Znači, ne radi se o ovoj kapi, ovo je samo ta zadnja kap. Radi se o tome da smo mi 15 godina na ovoj sceni, kao udruga, više od toga smo prisutni, više od toga se borimo za našu djecu i za pravdu i za njihova prava na koncu konca. Ovo nije problem samo nas, ovo je problem svih vas i svih nas zajedno. To jutro, odnosno pola sata prije nego što je paket stigao, kako slučajno, sjedili smo za stolom, znači uprava udruge sjedila za stolom i gledali smo našu financijsku situaciju. Činili smo stanje 36. Znači, sa 36. realno Anđeli mogu zatvoriti sva vrata, jer su nam zatvorili sve projekte, sve programe, sve su stopirali. Da ne govorim o ugovoru koji je minoran, znači dobijamo nekakvih 20.000 kuna za 64 djece, za 64
višestruko i teško bolesne djece. Realni problemi s kojima se Anđeli suočavaju, kao i mnoge druge udruge diljem države, itekako su ponižavajući, ističe Aničić, osoba koja je i sama majka nepokretnog djeteta, koja se bori za bolje zakone i bolji život. Status roditelja njegovatelja smo lobirali prije 13 godina. 2.500 kuna, ljudi moji, 2.500 kuna za cijelu familiju, za 24-satnu skrb, je ništa, nije niti minimalac. Neka se srame. 9 godina čekamo inkluzivni dodatak, ništa ni od njega. Prije 2 godine na poziv ministrice tadašnje Murganić, gospođa Sabina Lončar i ja smo pozvane u ministarstvo da radimo u radnoj skupini zajedno sa stručnjacima. 2 godine je prošlo, ignorirani, maltretirani, zanemareni. Niko nije se ošervao na niti jedan naš prijedlog. Znači, ništa nije uvaženo. 2 godine hodanja gore, dole, Split, Zagreb. Ni pitanja troška, ni di su vam dica, ni ko brine o tome. Di je taj zakon, di su prijedlozi i šta je novo napravljeno. Djecu nam nakon smrti roditelja smještaju staračke domove, di umiru kao i naši starci. Je li tako? Zanemareni. Bez toalet papira, bez hrane, bez ičega. Šta da napravimo 30.6.? Jel da zatvorimo vrata i onda svu našu dicu iskrcamo pred vladu? Novac koji je preostao nije dostatan ni za 2 plaće. Plaće djelatnika koji su i onako potplaćeni. Ja ne mogu zahtijevati od mojih ljudi da rade volonterski. Mogu zahtijevati 2 dana, ali 3. dan ga ja moram platiti. To su ljudi u najtežim uvjetima. Najteže je raditi sa bolesnom djecom. Najteže. Korisnicima udruga znači život. O njenom mogućem ukidanju roditeljima je teško iti pomišljati. Bi se ukinula? Ha, ne znam šta ću sa djecom. Ti će imati terapije, ko će s njima raditi? Ja sam, kako bi rekao, prvi put suočen s Downovim sindromom sad kad su mi se rodila djeca. Ja nikad prije nisam imao nikakvog ni kontakta ni doticaja s tom djecom. U rezanju proračuna morate imati nekakve dublje analize. Ne možete sjekerom sve svesti pod isti koš. Dakle, ovdje je trebalo pomoć udrugama kao što je Anđeli. Taj fond je dosta dovoljan. Ne možete većinu tih sredstava uzeti i upotrijebiti načelno za očuvanje radnih mjesta onih koji su kršili te zakone i prema osobama s invaliditetom. Djeca zaslužuju više. I samo da znate, a vjernici znaju, ako Anđeli padaju, onda padaju uz vatromet. Ja sam Dijana Aničić, moj život je Duje i svi Anđeli. Ja nisam figura od voska. Hvala vam. Slučaj Milana Miće Vuletića iz Slivna kod Imotskog pravi je primjer birokratskih pogrešaka. Naime, Milan je zbog zatvaranja malograničnog prijelaza Slivno ostao blokiran unutar granica Republike Hrvatske. Puna je 2 mjeseca u neplaniranoj izolaciji. Milan Vuletić je Hrvat s adresom Hrvatskoj, ali svoje kuće u Slivnu koja je ostala između 2 prijelaza, onog hrvatskog i bosansko-hercegovačkog, ne može nigdje nego do zatvorenih rampi. Naime, izgradnjom našeg malograničnog prijelaza 70 metara unutar teritorija Republike Hrvatske, Milanova kuća ostala je na ničijoj zemlji, iako je već 300 godina na teritoriju Hrvatske. Jedno 60 metara je granični prijelaz od kuće, tako, ali su ga zatvorili sad skroz, zaključali, ima mjesec, ne znam točno, mjesec i pol. I tako da ja ne mogu ni na groblje, ni u crkvu, ni u trgovinu, ni u šišace. Ne znam, ludo, bez veze. Mislim da je ovo zločesto prema ljudima, prema meni. Ne mogu vjerati da ima tako zločesti ljudi. A opet mislim da ne znaju što čini, da nisu tako zločesti, nego ne znaju što radi, što čini. Zbog nekog birokrate u Zagrebu, koji je dao suglasnost za izgradnju malograničnog prijelaza, Milanu je ostao samo vapaj. Pa ne znam, sve sam pokušao, ja mislim baš sve, ali što nima hrane, potrošio sam, nemam di kupiti, nemam ništa, i odlučio sam strajk je glađu. Pa ili ću umriti ili istra pravda. A da apsurd bude veći, obećali smo još prije 2 godine izgraditi put kako bi nesmetano došao do svoje kuće. Sa Neretve stiže dobra vijest. Počela je isplata obeštećenja radnika Plobesta u Pločama. Razlog – azbest.
sukladno zakonu o obeštećenju radnika trgovačkog društva Plobest DD, koji je inicirao ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić. Pravo na obeštećenje imaju radnici koji su u razdoblju od 8. listopada 1991. godine do 21. listopada 2002. godine radili u trgovačkom društvu Plobest DD, te su najmanje 5 godina bili izloženi azbestu. Svaki od tih radnika, uključivo njihovi nasljednici, imaju pravo na novčanu naknadu od 219 tisuća kuna, koju će im fond obročno isplaćivati kroz 3 godine. Iako je bilo predviđeno da sredstva za prvu ratu 73 tisuće kuna po radniku budu isplaćena u drugoj polovici ove godine, fond je obzirom na okolnosti morao redefinirati svoj program rada i prolongirati objavu planiranih javnih poziva. Tako da se otvorio prostor da se ubrza dinamika isplate naknade za radnike Plobesta. Zahtjevi koji su podnijeli nasljednici pokojnih radnika Plobesta, koji ostvaruju pravo na zakonom utvrđenu naknadu, isplaćivat će se sukcesivno po zaprimanju pravomoćnog rješenja o nasljeđivanju. Uporaba azbesta je danas u Hrvatskoj, kao i cijeloj Europskoj uniji, zabranjena. Azbest je imao brojnu primjenu, a udisanje azbestne prašine i vlakana može prouzročiti ozbiljne bolesti. Specifičnost kod izloženosti azbestu je da se oboljenja mogu pojaviti nakon 10 i više godina od udisanja azbestnih čestica. Popuštanje mjera i uspostavom svima poznatog načina života bez rigoroznih mjera bliži se i nikad neizvjesnija turistička sezona. Snimke praznih ulica posljednjih su dana zamijenili kadrovi ispunjenih kafića, kao i društveni život koji se usprkos potrebnoj fizičkoj distanci vratio u stanje prije korona krize. Osmijeh i optimizam na licima građana prenio se i na turistički sektor, koji unatoč pandemiji provodi sve potrebne pripremne radnje za prihvat što većeg broja gostiju. Ja se nadam da bi Makarska mogla ostvariti ove godine u ovim specifičnim pandemijskim okolnostima negdje 30% od onog prošlogodišnjeg rekordnog turističkog profita, ili da tako kažem prometa. Trenutna situacija, mi imamo 84 gosta u gradu. Ono što je dobra vijest je to da gosti ne otkazuju rezervacije. Dakle, mi već računamo na prve goste sada krajem svibnja mjeseca. Upravo je moja prijateljica me nazvala i pitala me kako će njezin gost iz Njemačke, koji inzistira da dođe 21. svibnja, proći sve te granice. Bez problema će ih proći i doći će u Makarsku. Evo jedan mali isječak toga da gosti ipak žele Makarsku i Makarsku rivijeru. Pridržavajući se svih epidemioloških mjera, i općina Baška Voda nada se najboljoj mogućoj sezoni. Pa kao i svake godine, općina Baška Voda vrši svoje redovne pripreme. Sve planirane investicije, kao što vidite, su ili završene, su kraju. Sređena je javna rasvjeta prema Baškovom polju, šetnica do susjedne općine Brela je također praktično gotova, plaže se ravnaju, ne očekujemo neku veliku turističku sezonu, ipak smo tu realni i svjesni toga da je korona napravila svoje, ali živit se mora, radit se mora. Općina Baška Voda je prilagodila se svemu ovomu sa određenim mjerama štednje. Bitno nam je očuva radna mjesta, ljudima da primu plaće. Koliko će sve to trajati, zavisi samo od nas. Pokušat ćemo biti realni i napraviti najbolje što je u našoj mogućnosti da možemo napraviti. Prigodnim slikovnim prikazima, uputama kao i video prezentacijom, gosti i domaćini bit će upućeni u sve mjere potrebne za odvijanje turističkog procesa. Pokrenuta je jedna inicijativa prema višem ustroju Hrvatske turističke zajednice da se naprave službene informacije, upute. Do sada jedino službeno što je došlo, to je jučer, a to je nas se upućuje na mrežne stranice Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, gdje su objavljene upute za pojedine skupine vrsta smještaja. Pa su zajedno u jednoj skupini hoteli i, kaže, objekti za smještaj, što je vrlo širok pojam. Iako postoji niz faktora koji će biti ključni za održavanje turističke sezone, Makarska, Baška Voda, a sigurni smo isto tako i sva mjesta duž Makarske rivijere, učinit će sve u svojoj moći kako bi se ovoga ljeta omogućio siguran prijem i boravak što većeg broja turista. Nakon skoro 2 mjeseca izolacije, stanovnici Šolte napokon se vraćaju u normalu. Od ponedjeljka su ukinute sve propusnice, a uskoro se očekuje i uvođenje četvrte linije katamarana. Sezona kuca na vrata, no bez obzira na neizvjesnost, Šolta ne gubi nadu.
i stanovnici Šolte dočekali su ukidanje propusnica. Dobra organizacija općinskog stožera, ali i velik broj volontera, pridonijeli su dobroj epidemiološkoj slici otoka Šolte. Velika pomoć koja je uvijek pristigla je od hrabrih vatrogasaca. Nakon skoro dvomjesečne izolacije, otok se pomalo vraća u normalu, pa se tako nastavlja i s brojnim projektima. Radovi na trgovačkom centru, tržnici, sanacija deponija, uređenje parka, popravci nerazvrstanih cesta samo su neki od njih. Od ponedjeljka ponovno vozi katamaran, a uskoro se očekuje i uvođenje četvrte linije. Pa evo, sa Šolte mogu reći nakon dva mjeseca praktički je trajalo skoro nam, pa mogu reći izolacija, sve je bilo vezano uz propusnice koje su ukinute od ponedjeljka i samim time sve je naprosto sve živnilo. Jel? U početku smo odmah u startu, mogu reći, dobro se obranili, naravno uz dobru dozu i sreće od ove pandemije. Imali smo stožer civilne zaštite, volontere u akciji, naše vatrogasce, komunalce, operativni centar koji je 24 sata bio na usluzi, tako da mogu reći da smo se uspjeli uistinu dobro organizirati, pa sad evo, prošli smo lišo, rekli bi, vidit ćemo šta će dalje biti. Za sad smo zadovoljni, evo govorimo od ponedjeljka, otoci su srednje latinske, otoci su ostali zadnji koji, na kojima su još važile mjere zabranjena puštena prebivališta. Od ponedjeljka prošlog su one ukinite, tako da je nakon toga sve živnilo. Počeli su radovi nastavljeni su radovi gdje su stali na trgovačkom centru, evo, tržnica, općina investira drugu fazu izgradnje tržnice, sanacija deponija, treba bi sad sukladno projektu uređenja parka treba bi se nastaviti, odnosno početi uređivati i on. Sve ove aktivnosti što spominjem vezane su za nekakve natječaje gdje je općina dobila sredstva iz drugih izvora, te naravno i odlučili smo da ćemo ih i završiti. Dobili smo sredstva nekakva za modernizaciju nerazvrstanih cesta, ne u obimu od kojih smo se nadali, ali evo, očekivano s obzirom na trenutak, tako da ćemo i nastaviti sa uređenjem, odnosno betonažom i popravcima nerazvrstanih cesta. A ono što je, moram također bih mu spomenuo i plovidbeni red, evo, od ponedjeljka ponovo vozi katamaran. Nadamo se od sljedeće sedmice da će uvesti četvrtu liniju, odnosno ćemo se vratiti na zimski red plovidbe, a zadalje ćemo vidjeti. Postupni povratak u normalu omogućio je i otvaranje ugostiteljskih objekata. Najneizvjesnija sezona kuca na vrata, no načelnik je optimističan. Iako nitko u ovom trenutku ne može znati kako će sezona izgledati, hoćemo li ovisiti samo o domaćim gostima, velik plus za otok Šoltu su nautičari. A što se tiče nekakve turističke sezone, otvorili su i gostitelji neki. Naravno da je teško govoriti o brojkama, sigurno to nije obim onaj koji je bio prošlih sezona, evo, teško je nešto prognozirati. Nadamo se u početku dolasku nautičara, tako da bi počeli otvarati se i veći broj restorana. A kako će biti, evo, moramo ostati optimisti, vidit ćemo. Nadamo se da će biti bolje nego što kažu prognoze. Destinacija gdje je more još kristalno čisto, gdje su cijene i dalje realne i pristupačne, najvjernija je slika Šolte. Neotkrivene uvale i bogata kulturno-povijesna baština odavno su mamac za goste, što domaće, što strane. A mi se nadamo da će i ova turistička sezona 2020. polučiti dobar uspjeh. Primjeren situaciji koja je zahvatila cijeli svijet. Pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku. Na krajnjem jugu još ujutro moguće uz malo kiše. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka na udare i olujna bura. Najniža jutarnja temperatura na Jadranu od 15 do 19, najviša dnevna od 17 do 22, a duž obale i na otocima između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjim vijestima televizije Jadran. Lijep pozdrav!